Prime je za delo. Žvelto, žvelto! Mamice! Mene BMW, tajte kozice, sestrice. Mene svrtić kod none, ko zemlje dela. Njanke za kozuljine kvote, njanke za kozuljine italijane. A je tako mama. Je, pametni moj čicrni. A nona koza je bolna. A mamica Roza gre na delova školu. Ja ti ne moreju čekat. A vi? Vi ćete po prvi put stat sami vaš talice. Predstava Sedam kuzina i samo jedan bedni vuk je napisao Tahir Mujčić i on je napisao to na nekakvoj čakavštini koja u principu je izmišljena, poluizmišljena čakavština. Ali se razumije, naravno. Priča je o Sedam kuzina, ali je tu umješano, tu su, ne znam, pojavljaju i tri prasca, oni su kao neki mafijaši izvana i oni žele sagraditi na Učki jedan veliki cash and carry market, a koza Roza koja tamo živi to ne želi prodati. I sada tu dolazi cijeli zaplet, svinje iznajmljuju glumca Vuka, da odigra Vuka, da on uzme kozline i onda će oni ucjenjivati kozu Rozu. I sad tu naravno cijela ta priča, Vuk je onako kao glumac ovoga, pun sebe, on će to lako odraditi posao i u principu predstave prilično komično i smiješno. I ja sam koza Roza, trajna ni nevena, najljepša od žena. Šta je, drugarce Rozo? Kako janjad? Hoću reći kozlad. Ovaj, stado. Ima li problema? Palača, pitate su sede. Ima. Ima. Ma, najveći problem je da našća gre na delo. A deca su baš tale sami. I nima ih ti pripazi. Pojavljaju se čak i Ovan Osmo, on je nekakav kao možda i ljubavnik od, ili mu se koza Roza strašno sviđa, onda se on je udvara, on je u stvari iz Bosne došao, tako da on isto ima taj smiješnu mješavinu kao bosanskog riječkog, jer on želi biti tu riječan i domaći, a to smiješno zvuči onda na kraju. Glazbu je radio još Igor Karlić i predstavu smo ovo već preko 100. izvedbe i dobili smo s njom na sluku 2007. godine nekih 5 nagrada, znači i za tekst, i za glumu, i za glazbu, ma 5 nagrada smo dobili, ono svak tuče bila je onako lijepa ovoga, na jednom festivalu, mislim da smo dobili možda još neku po putu ovako. Mislim da svatko od nas iz kazališta Lutaka ima već neke svoje, neku djecu koju ih ono vole, tako da nitko nije bez fanova, to je definitivno. A feedback je da, super je ovoga. Ma mislim, predstava je čak dobro prolazila stvarno i van Rijeke. A nama je svima ona full draga, meni je baš izuzetno draga predstava. Ja sam se tu baš sa tim Vukom, tim glumcem želio igrati sa našim profesijom glumačkom, pa sam ono, u tome užijem dan danas. Najljepše mi je bilo kada su svi izašli iz ove veće. Jesi već znao za ovu priču prije, ili? Jesam. I kako ti se sviđa ova verzija, ovako čakavska i to naša tu? Lijepo. Isto lijepo, jako. Jesi znala ti za ovu priču prije? Da. I kako ti se čini ova verzija, ovako? Lijepa je isto. Lijepo. Lijepo? Da. Jesi znao za ovu priču prije? Da. I kako ti se ovako čini ova tu? Kada? Besta stoja deso, pa tako sto malo po mene. Lijepa. Jesi razumio sve? Da, malo. Evo, ko ti je bio najbolji u predstavi? Evo? Alex. Zašto? Ja sam vidio. A i prije si vidio Alexa? Da. I on ti je bio najbolji danas? Da. Ti si bolji Vukajać, i on baš, i on baš. Vuka si ti bolji njen.